U današnjoj emisiji najavljujemo konferenciju futurističkog imena, koje to nije, budućnost je sada. Naslov je to druge po redu konferencije o digitalizaciji u medicini i u našem zdravstvu. Što to znači za dionike zdravstvenog sustava, a najviše što to znači za pacijente? Evo, to će biti današnje pitanja mojim današnjim gostima. Hvala što ste ovdje. Gospodin Mladen Kovaček, glavni organizator konferencije Budućnost je sada, dr. Goran Lazić, dolazite iz ugovorne ordinacije obiteljske medicine u Karlovcu, i Hrvoje Jeziđić, diplomirani inženjer elektrotehnike, služba za nadzor IT sustava iz HZZO-a. Još jednom hvala što ste ovdje. Prvo pitanje, gdje i kada će se održati ova konferencija? Pozdrav prvo vašim gledateljicama i gledateljima. Konferencija se održava 7.4. u Zagrebu, u Hipocentru. Cilj konferencije je da okupi sve dionike medicine, znači Ministarstvo zdravstva, HZZO, liječnike, ljekarnike, zatim IT, zdravstvenu industriju i startupe u zdravstvu. Upravo je to specifičnost konferencije, da iz tih različitih struka se čuje mišljenje i da se donesu najbolji zaključci za pacijenta. I još za početak, koliko života može biti spašeno jer liječnik ima prave podatke i to u pravom trenutku? Znam zašto to pitam, jer to vodi na zapravo glavnu temu ove vaše konferencije. Točno, glavna tema konferencije je e-karton. E-karton je, reći ću vam jedan praktični primjer gdje se to najbolje vidi. Znači, e-karton omogućuje liječniku da pacijentu koji recimo dođe u hitnu i koji nije kontaktibilan, ne može komunicirati sa liječnikom, da na osnovu njegovog imena dođe do ključnih vitalnih podataka koji mu je bitan da bi mu spasio život. Tako da kad e-karton bude u potpunosti implementiran, siguran sam da će to spasiti jako puno života. E sad, želim da na početku ovog razgovora riješimo jednu terminološku dvojbu, jer u razgovoru prije ulaska u studio i dr. Lazić i gospodin Jeziđić inzistirali su da se koristi jedan drugi naziv, a ne e-karton. Pa evo ovako, sam termin e-karton se uvriježio u cjelokupnoj našoj populaciji, kako zdravstvenoj, tako i nezdravstvenoj, no međutim pravilniji bi bio naziv elektronički zdravstveni zapis. Što to znači? Naime, e-karton, odnosno elektronički zdravstveni zapis, se puni s podacima koji dolaze sa svih strana unutar zdravstvenog sustava. Znači, elektronički zdravstveni zapis ne pune samo liječnici obiteljske medicine, već pune i bolnički specijalisti, dijagnostika, znači ono sve što putuje kroz centralni informatički zdravstveni sustav koji popularno nazivamo CEZIH. Jel' tako? Da. Znači, kada ti podaci se već pune 7 godina, nije ovo sad začetak e-kartona, samo su sada putem e-kartona, odnosno jednog globalnog elektroničkog zdravstvenog zapisa koji je vezan uz jedno ime i prezime dotičnog korisnika zdravstvene zaštite, objedinjeni na jednom mjestu. Kako im bi se lakše moglo prići i sa naše strane, a i sam pacijent može vidjeti neke stvari iz svog elektroničkog zdravstvenog zapisa. Dobro, ali hoćemo li se složiti svi da nećemo izazvati neku preveliku zabunu ako ćemo mi danas i u ovom našem razgovoru, evo ga gospodin Kovaček i ja ćemo inzistirati na e-kartonu, možda će nas i naši gledatelji bolje razumjeti? Nema nikakvog problema. Dakle, možda da malo pojasnimo oko samog CEZIH-a. Dakle, CEZIH je jedan složeni informacijski sustav koji se sastoji od svog središnjeg dijela, s kojim upravlja u stvari Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje kao operator središnjeg dijela sustava CEZIH, i sastoji se od dijelova sustava u ordinacijama, u ljekarnama, u laboratorijima, u bolnicama. Korisnici, ovlašteni korisnici sustava CEZIH su zdravstveni profesionalci, znači medicinske sestre, liječnici, doktori. Možemo pričati o sigurnosti tog sustava s obzirom da često ljudi razmišljaju da ti informacijski sustavi nisu dovoljno sigurni i pacijenti i osiguranici se boje što je sa tim mojim podacima. Dakle, odmah na početku da razjasnimo da CEZIH-u ne može pristupiti bilo tko. Dakle, zdravstveni profesionalac koji pristupa CEZIH-u mora imati svoju određenu identifikaciju. Ta identifikacija je pametna iskaznica Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje na kojoj se nalazi osobni certifikat pojedinog korisnika. I svaku aktivnost koju zdravstveni profesionalac radi na CEZIH-u, bilo da on dostavlja podatke ili da uzima određene podatke koji su mu na raspolaganju, mora digitalno potpisati svojim osobnim certifikatom. Konkretno, dakle, liječnik opće obiteljske medicine ne može propisati elektronički recept ako na to ne stavi svoj
digitalni potpis. Magistra u ljekarni ne može izdati lijek temeljem elektroničkog recepta ako takvu poruku digitalno ne potpiše. I sada se nadovežem na doktora Lazića. Sve te poruke, dakle o propisanom lijeku, o izdanom lijeku, propisanoj e-uputnici i izdanom nalazu temeljem te uputnice, to su sve podaci koji sjedaju u središnji dio CEZIH-a. I sad je u stvari ovaj elektronički zdravstveni zapis ništa drugo nego samo jedan pogled na sve te pristigle podatke. Tako da se slažem sa doktorom Lazićem da ne pune CEZIH samo liječnici u ordinacijama. Hvala lijepa. Vratit ćemo se još i na pitanje sigurnosti, ali idemo po iskustvu iz prve ruke. Doktor Lazić je sudjelovao u tom pilot projektu, dakle, s kojim je bila obuhvaćena, znači, ordinacija u Karlovcu. Kakva su iskustva vaša? Ne samo ordinacija u Karlovcu, bilo je uključeno 15 ordinacija obiteljske medicine, bilo je uključeno 3 pedijatrijske ordinacije, odnosno zdravstvene zaštite djece, 6 ginekoloških ordinacija, 2 ordinacije dentalne zdravstvene zaštite, negdje oko 4 ljekarne i biokemijski laboratorij na razini primarne zdravstvene zaštite. To je ono što se ticalo razine, one bazalne razine primarne zdravstvene zaštite. Uz nas su bili isto tako uključeni i uključena je opća bolnica Karlovac i to objedinjeni hitni bolnički prijem i ambulante specijalističko-konzilijarne zdravstvene zaštite. Znači, bio je obuhvaćen veći broj pružatelja zdravstvene zaštite. A s druge strane, vrlo brzo, ja ću vam reći, mi smo u rekordnom vremenu negdje za 5 dana, ja mislim da je bilo 5 ili 6 dana, smo uspjeli skupiti 1000 pacijenata koji su svojim potpisom dali suglasnost kako bi mogli testirati ovaj način i vid njihovog elektroničkog, pardon, ja se opet ispričavam, elektroničkog zdravstvenog zapisa, odnosno e-kartona. Da, vi ste već usvojili jako pravilan izgled. Da. Prije nego što gospodina Kovačeka pitam o nekim važnim stvarima koje će biti i na konferenciji, sada mi se nekako nadovezuje pitanje za gospodina Jezičića. Kakvi su planovi za daljnja implementiranja u HZZO-u? Jer podsjećam da smo sa ponosom isticali kako smo u e-uputnici i receptu bili prvi u Europskoj uniji. Nekako je dojam kao da se dogodio neki mali zastoj oko e-kartona, ili nam se to samo čini, ili se ne radi o nikakvom zastoju? Pa ja mislim da se ne radi, da je to jedan normalni slijed događanja u razvoju jednog informacijskog sustava. Dakle, ja mogu nakon ovog implementacije e-kartona ili elektroničkog zdravstvenog zapisa najaviti još jednu novu uslugu za naše pacijente, odnosno osiguranike Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, a to je mobilni portal. Dakle, vi znate da danas su mobiteli uređaji, imamo više registriranih mobitela nego stanovnika. Prema tome, mobiteli su prisutni svuda i ajde da omogućimo i tu tehnologiju u cilju što bolje pružanja zdravstvene skrbi. Osigurat ćemo sigurno komunikaciju izabranog liječnika i njegovog pacijenta. Dakle, vi danas, ukoliko primate neku kroničnu terapiju, nema potrebe da odlazite svom liječniku po propisivanje tog recepta, nego se to nazove telefonom i lijek vas čeka u ljekarni. Problem nastaje ako puno tih pacijenata istovremeno zove telefonski svog liječnika, onda ne mogu do njega doći. Ovakvom jednom mobilnom aplikacijom u bilo kojem trenutku će pacijent moći zatražiti produženje te jedne kronične terapije i liječnik kada bude bio slobodan, kad ne bude imao preglede, moći će to propisati. To nije sve. Dakle, mi smo... Ostavit ćemo nešto za kasnije. Molim vas. Dakle, to je jedna varijanta tog informatičkog sustava, a postoji još nešto, ali sad ću pitati gospodina Kovačeka. Zašto se kaže da će e-karton nakon pune implementacije biti mozak zdravstvenog sustava? Znači, kad se e-karton u potpunosti implementira, kad svi podaci budu, ajmo reći, sravnjeni na istu razinu i usporedivi međusobno, onda će se puno lakše moći upravljati sustavom. Moći će se, recimo, pratiti tijek zaraznih bolesti. Moći će se puno lakše utvrditi od koji su najveći zdravstveni problemi, jer će to biti apsolutni podaci koji će biti puno relevantniji nego rezultati koji se dobivaju sadašnjim istraživanjima. I znači, naravno, ti podaci neće biti vezani za ime, nego će biti samo skupno
obrađivani bez vezanja za ime i apsolutno sigurni. Doktore Laziću, gdje se onda ovo o čemu mi sada pričamo i u čemu ste sudjelovali kao u pilot projektu pokazalo najkorisnijim? Pa, e-karton, sad ću koristiti taj termin, obećajem, se najviše isplatio koristiti u svim vidovima pružanja hitne medicinske zdravstvene zaštite. Zašto? Iz čistog razloga, zato što hitnjaci ne poznaju pacijente kao, na primjer, mi primarci. Nama je dovoljno da se pokaže na vratima, mi već znamo njegove dijagnoze, znamo što je zadnje napravio, koju pretragu je obavio, od čega boluje. No, međutim, kad takav naš korisnik zdravstvene zaštite dođe u jednu od hitnih službi, bilo da se to radilo o objedinjenim hitnim bolničkim prijemima ili o vanbolničkoj hitnoj službi, onda liječnik tog pacijenta praktički pod navodnicima ne poznaje, a e-karton nam mu je onda u tom slučaju zlata vrijedan izvor podataka o pacijentu. I sada sam dobila informaciju iz režije da su bili telefonski pozivi uglavnom vezani za isto pitanje. Kada će sve to zaživjeti? Znamo li to? Možda. Okvirno. Ovo elektronički zdravstveni zapis živi već danas. Dakle, mi koristimo da bi pacijent ili osigurana osoba Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje dozvolila da uz njegovog liječnika opće obiteljske medicine i drugi liječnici vide taj elektronički zdravstveni zapis, može koristiti takvu jednu uslugu preko portala zdravlja na sustavu e-građani. Vrlo jednostavno. Portal zdravlja na sustavu e-građani, njemu se može pristupiti na različite načine. Dakle, da li novom osobnom elektroničkom iskaznicom, da li na način, razne komercijalne banke su uz svoje kartice se može pristupiti, iskaznicom HZZO-a, pametnom karticom. I na tom portalu zdravlja osigurana osoba, odnosno pacijent, dozvoljava ili ne dozvoljava da netko, osim njegovog liječnika opće obiteljske medicine, vidi elektronički zdravstveni zapis. U svakom trenutku on to može opozvati, može dozvoliti. I što je najbolje, na istom tom portalu zdravlja svaki taj pacijent može vidjeti tko je i kada i što gledao u njegovom elektroničkom zdravstvenom zapisu, tako da pacijent u svakom slučaju može biti siguran tko u stvari vidi i u kom trenutku njegove podatke. Da, razumijem. Stalno govorite o toj sigurnosti, ali koliko je regulirano to s jedne strane, recimo, rekli ste privatnost podataka kao postoji velika mjera sigurnosti, ali s druge strane koliko su te sve informacije provjerene u tom sustavu i vjerodostojne? Dakle, jesu li? Dakle, u sustav CEZIH, kao što sam počeo pričati, ne možemo pristupiti bilo tko. Dakle, rekli smo samo zdravstveni profesionalci. Sljedeći nivo zaštite je da tom sustavu pristupaju zdravstveni profesionalci u onoj ulozi koja im je u sustavu namijenjena. Znači, po svojoj specijalizaciji, u strogo svojoj struci. Ja bi se samo nadovezao još na Hrvoja, da praktički vjerodostojnost podataka je maksimalno zagarantirana, jer praktički svaki podatak koji dolazi u Centralni informatički zdravstveni sustav, odnosno CEZIH, je potpisan od strane ovlaštenog liječnika, odnosno ovlaštenog pružatelja zdravstvene usluge. Koje se aktivnosti trenutno provode na razini, dakle na nivou Europske unije? Pa u Europskoj uniji upravo se provodi sravnjivanje podataka, ovo što sam malo prije rekao, kako bi svi podaci bili. Znači, kad je karton zaživi u cijelosti, on će biti, podaci će se moći uspoređivati na nivou Hrvatske. Ali se upravo radi i zakonodavno, a i tehnološki sravnjivanje i zakonodavstva i tehnoloških rješenja, tako da se svi podaci međusobno mogu između zemalja upoređivati, tako da ovo o čemu smo malo pripričali, cijelo vrijeme ti benefiti se koriste na području cijele Europe. Želite reći da ovo o čemu sada govorimo zaista može doprinijeti jednoj racionalizaciji poslovanja u zdravstvu? U svakom slučaju. Jer praktički svi podaci o izvršenim pretragama i pregledima bit će dostupni
onome ko daljnju uslugu pruža. Znači, neće biti u prvom redu dupliciranja nekih pretraga. Uzmimo u obzir naročito one pretrage koje su invazivnog karaktera, poput kad se izlaže pacijent zračenju. Zašto bi se ponavljao, na primjer, običan rentgenski snimka srca i pluća ako je učinjena unatrag mjesec dana? Apsolutno. Benefit za pacijenta, benefit za sustav i benefit za sve skupa. Da, to sjajno zvuči. Želite mi reći da će u skoroj budućnosti naš zdravstveni sustav funkcionirati zapravo bez i jednog papira? Pa tome mi težimo. Dakle, kad sam počeo priču o novim aktivnostima HZZO-a, odnosno Ministarstva zdravstva vezano uz CEZIH, radimo intenzivno na jednom dijelu CEZIH-a koji se tiče pomagala, odobravanja, propisivanja i izdavanja pomagala. Nazvali smo projekt e-pomagala. Dakle, više jednako kao mehanizam e-recepta, tako ćemo i odobravati, odnosno propisivati i izdavati i pratiti potrošnju pomagala u realnom vremenu. Hvala vam lijepa i za kraj ovog razgovora vratimo se na početak. Možda par riječi više o toj velikoj konferenciji koja nas očekuje 7. travnja. Što biste, gospodine Kovaček, istaknuli kao važne teme, a možda i još važnije koji gosti nam dolaze? Pa bit će više stranih i domaćih stručnjaka koji su vrhunski stručnjaci za ovu temu. Konferencija regionalnog karaktera, znači očekuje se i sudionici izvan Hrvatske. Istaknuo bi neke predavače i teme. Biće gospodin Saša Kramar koji je član upravnog odbora jedne velike hrvatske kompanije koja se bavi i cloud rješenjima i koji će govoriti upravo o sigurnoj pohrani podataka u cloudu. Zatim će biti gospodin Mario Ravić i gospodin Lupić koji će govoriti o IT strani upravo ovih rješenja. Zatim će biti gospodin Jesus De Ville koji je iz jedne velike farmaceutske kompanije i koji je zadužen za startupe. Jer su startupi jako bitni upravo za aplikacije i za ove ostale stvari na rubovima sustava. I gospodin Javier Colas koji je country manager najveće svjetske firme za medicinsku elektroniku koji će iznijeti primjer u Španjolskoj i Portugalu promjeni načina naplaćivanja sa plaćanja po činjenju na plaćanje po rezultatima. Upravo ovo je sljedeći neki korak veliki nakon implementacije e-kartona, a e-karton će omogućiti sve ove daljnje korake i u tom slučaju upravo ovo će omogućiti i uštede u zdravstvenom sustavu, ali i bolje rezultate terapije za pacijente, što je svakako relevantno i za Hrvatsku. Nadajmo se. Ja vam želim svako dobro i u budućem vašem radu. Vi ćete se sigurno sresti svi na ovoj konferenciji. A za svakog od naših gledatelja koji želi informaciju više, nadam se da režija, ako već nije, može pustiti adresu www stranice gdje se možete informirati još o budućoj konferenciji. A u Medicini bez granica upoznajemo uspješnu liječnicu Afroamerikanku koja je sudjelovala na svjetskoj konferenciji zdravstvenog turizma nedavno održanoj kod nas, oduševila se Hrvatskom te nam ispričala svoja iskustva prve žene na svijetu koja se bavi robotikom, a odmah nakon toga nastavljamo s najavljenom temom o važnosti prevencije u stomatologiji. A kao uvod u studijski razgovor poslužit će nam naš arhivski materijal o pedodonciji.